Draga moja braćo i draga moja sedma, kako mi to kažemo. Duvaj mi to zovemo draga sedma. Meni je čao da se nalazi među vama. Vaše mi kaže da je vama čast, nama je čast koji smo došli, da se nalazimo među ljudima koji su širom Bosne i Hercegovine poznati o borbi za vjeru i narod. Mi uvijek ističemo ta dva cilja, kažemo, je borba za vjeru i narod. Naš narod, ako se malo osvrnemo na prošlost, naš narod bio se počeo da gubi, počeo da nestaje bio. Počeo da se odriče vjere i imena. Tragovi se dobro vide još na mnogim stvarima. Onda je došla ova nesreća i sa njom vjerovatno otrežnjenje. Izgleda drugačije nije moglo da bude. Morali smo i da prođemo kroz ovaj džehennem, da bismo se vratili u stvari na pravi put, da bismo se sjetili ko smo i što smo, da bismo se sjetili da nosimo emanet vjere, da nosimo emanet islama i da smo dužni da ga sačuvamo ovim krajima. Jer ovo je najzapadniji dio islama u svijetu, najzapadniji. Ima muslimana i u Francuskoj, Njemačkoj i Engleskoj, ali nema izvorne skupine muslimana kao što je to Bosna i Hercegovina. I eto, nama je paludio da oprobamo, da izdržimo taj težak ispit, da li se islami muslimani mogu očuvati, održati ovdje nego. Vidite da su nasrnili na nas sa svih strana. Prošle godine našli smo se bukvalno u kliještima. Kliještima dva teška dušmana. Gdje su nas opasno zahvatili. Mi smo uspjeli da, kada smo ponekad mislim, kada smo uspjeli da preživimo 93. godinu, 1993. godinu, ona je bila gora od one prve 92. Kada smo uspjeli da preživimo 93. godinu, islam i muslimani će uživjeti ovdje još daljnjih 5000 godina. Tekbir! Allahu ekber! Malo prije sam, danas sam imao neku sreću da se sastajem stalno upravo sa našim prijateljima. Prije svega sa našim vojnicima jutros, a zatim sa vama gore na frontu, gore na liniji, gore gdje smo zajedno ručali. Pa sam se onda vidio sa još jednom muslimanskom skupinom, pa sad upravo sa još jednom, i hoću da vam kažem, bili su to stranci u stvari, jedni i drugi. Međutim, mi nismo sami u svijetu, to sam njima malo prije rekao. Razgovaraju se jednom skupinom ljudi koja je došla ovdje daleka svijeta da nam pomogne koliko zna i umije. Ja sam rekao da i oni doprinose, olakšavaju našu borbu i čine ono što je za nas moralno važno. Ponekad nije ni važno, može biti što nam donesu tu pomoći nekakve, što nam pomažu, koliko je važno da se mi ne osjećamo sami i mi nismo sami u svijetu i za nas stoji milijarda ljudi. Ja sam neki dan, govoreći u New Yorku, možda ste to čuli, rekao, bit će vrlo za vas svi opasno ako ta milijarda ljudi iz jednog dana primi, prihvati da ste vi digli ruku na nas zato što smo muslimani. Tekbir! Allahu ekber! Drugi ne bi mogli da to izdrže, ono što smo mi izdržali, jer mi smo jedna mala skupina od 2 miliona ljudi koji su već u prvoj godini rata, 92. godine, uspjeli da polove nešto što su pobili, nešto su rastjerali, nešto su
tako da nas ima svugde na svijetu. Pa nas je ostao jedan, možda ja, milion ljudi koji se, evo, hvala Bogu, opire. I biće to jedno od čuda, jedno od čuda već danas, da se mi uspijevamo izboriti. Biće to jedno od čuda jer mnogi ljudi se zaista i pitaju kako smo uspjeli uopće suočeni 92. godine sa jednom, sa onom tehnikom koju su Srbi posjedali 92. godine, koji su usmjerili protiv nas sve one stotine tenkova, one hiljade topova, bile su upeljene na nas i pucali su na nas, izrigali su milione granata na nas. Nekad davno, ja se sjećam tih dana i neki stari ljudi sa mnom također se sjećaju, kada su Bosnu podijelili, bilo je to 39. godine uoči Drugog svjetskog rata, sastali su se Hrvati, Srbi, Maček i Cvetković i podijelili su Bosnu. I tad se govorilo, Bosna je šutke pala. Jest, nažalost, kad je šutke pala, meni je tada bilo 14 godina i malo sam se bavio nečim što se događa, govorio sam nešto u školi, slušao sam šta govore stariji o tom događaju, šapučući šta se zbiva, Bosna je tada zaista šutke pala. Bilo je tek možda malo tu nekih protesta. Danas kad listam one novine iz onog doba, ne nalazim čak ni puno glasnih protesta. A ovaj puta, naš otpor se čuje do neba. Grmi Bosna. Bosna jednostavno ne pristaje više da šutke padne, niti će ako Bog da pasti. Tek mi! Oni su mislili, valjda iz onog događaja, 39. godine, oni su mislili da mogu ponoviti ono što su radili prije 50 godina. Međutim, naišli su na generaciju, nas generaciju muslimana ovdje u Bosni, koja to nije dozvolila, koja odlučila da se odlupi. Kažu da je protiv nas u zadnje 200 godina pokrenuto 7, 8, koji kažu i 12 genocida. Broje ih tamo od 1800 neke godine, nekoliko, pa od 1900. Mi se sami sjećamo, mi koji smo malo stariji, 3 genocida. Ja kažem da je ovo posljednji. Zašto je posljednji? Zato što smo prvi puta, 7, 8 genocida, prvi puta odlučili da se odupremo. Prvi put smo rekli da nećemo da umremo i nećemo da sagnemo glave. To smo rekli i zbog toga ovo će biti zadnji genocid nad muslimanskim narodom. Zadnji pokušaj uništenja muslimanskog naroda, to je posljednji njihov pokušaj koji će završiti njihovim porazom, a našom pobjedom. Ako Boga. Eto, toliko vam za ovaj put da rekao, ovako nepripremljen. Nisam bio se pripremljen da govorim, niti volim dugo da govorim. Ali ja vas još jedan put selamim. Ja želim da rahmet učinimo, da proučimo fatir nakon ovoga onima koji su poginuli, kojih nema prošle godine u ova doba. Jer sam zadnji put vas vidio ovdje sa vama, činim se tačno. Jučer sam računao, bit će negdje tačna godina dana, kroz neki 15 dana kako sam bio među vama. I ja znam da mnogi među vama nema. Ali došli su drugi isto vas i mi smo popolni terenu. Živim bili.